the zoo. Bu saatte. Evo vas u akciji. Ajmo jedan podcast danas. Evo, to je tu. Nećemo poslije kad malo sunce izađe. Bože, šta će ja to sad snimam? Pozdravljujem, svaka čast, a? Uvijek je. Je li ruka prošla? Je, dobro je. Pozdrav, svako dobro, živjeli. Mladi momci. Vi ste na broju? Jesu. E, to je dobro. Ne, evo, malo je časa, jedna. Nego kako putujemo već. Vi ste se... Moj prijatelj je ovo, drago. Vi ste se našli, to je dobro. Vi ste našli, razgovaramo se. Samo nam fali još onoga tvoga pršta, ali... Vuč, valjda si spasio. Hoćemo mi kavu piti, jel? Hoćemo kavu piti. Otići na mjesto neko čuješ? Neće, imam mjesta ko hoće. Slušaj li vas sve? Slušaj li vas, Saši? Pa
nego kako? Kamera je tu. Da. To smo. To zabilježimo da se vidi koliko je ljudstva. Krasno divno. Pozdrav. Štamo sve red za kahu. Ima gore na katu, ima gore na katu negdje neki jedan salon. Snima ili slikava, fratre, fratre. Da. Je li se snima ili se slikava? Oba dvoje. Ruku daje. Oba dvoje. I? Krasno, divno. Šta je bolje? Pozdrav! Naši se, jel? Svakako. Pa mi smo bili s posljednjima očama se. Je? I kako je sada? Evo, Bogu hvala, dobro, evo. Možete sljedeći. Malo šetam. Pa malo sada, dobro, eto. Tako, moram ćete zabilješiti ovaj slučaj. Kako ćete, onaj... Gdje ste bus ostavili, naši ste prostora? Ja sam ostavio na rivi. E pa, to je najbolje to. Idem malo prošetat gore još. Pozdrav! Svi kako sunce naša, a? Dolje ti je Božo, tu ispod dolje, čuo? Tu je Božo ispod dolje. Zapelo? Uvijek je. Gdje zapelo? Ide on, ide? Pa ja ne znam da će ide ili ne. Ili ide na Korču? Pa trebalo bi tamo ići prema Hvaru, jel tako? Ne tamo. Nije tamo Hvar. Mislim, taj je tamo. Jel tako, Boris? Torebić? Znaš ti geografiju. Ravno gore. Korčula. Jel on ide u Korčulu ovaj preuzeti neke putnike? Može biti to, tu? Ja vas malo snimim. Nemoj, ja sam u hodu. Dobro, dobro, u hodu sam. A čije vadio? Koji vadio? Evo, prošli tamo smo. Gdje? Našima s Korčule što nisu poput nas ustali ranije pa da dođe da nas čekaju, nego smo mi morali činiti se ove manevre zahvaljujući vrijednoj i dobroj posade ovoga broda. Što se tiče informacija glede našeg današnjeg dana, stvari stoje ovako. Kad stignemo u Hvar, ne znam koliko ćemo imati od pristaništa do katedrale voditi. U svakom slučaju, molim vas, nastojte biti točni i nastojimo biti brzi. Sveta misa započinje u 10:30, pod kojom će biti i biskup skoređenje našega don Petra. Poslije mise za sve će biti zakuska na trgu ispred katedrale, tako da vi koji ste ponijeli sa sobom sendviče ne morate sad sve pojesti jer će vam možda trebati ipak poslije toga tog jeka tamo. Povratak iz Hvara prema Oreviću je u 3 sata. Molim vas, nastojimo biti točni, kako nas autobusi ne bi u Orebiću morali čekat pola sata kao to nas je Brod čekao. I iz Orebića onda idemo prema odredištima iz kojih smo jutros krenuli. Toliko što se mene tiče, hvala vam lijepa i neće posada Broda čut kad ih sada, kad ih pozdravim jednim aplauzom, jer su doista to zaslužili, pa vi možete sve jedno jedan aplauz da nas pozdravim. Hvala lijepa i sretno i vam odpođenje.
Brate, ko je sto nevolja? Šabari. Ja dođem u Šabari. Molim. To će ja otići dolje, donijet, sjeti li tu. Dolje je gužba, ovako red stoji. Dakle, čaj i... Može kavak. Dobro, otići ja to sada. Vas dva brata, što kažete ovako za lokalnu televiziju? Drago, najjači si drago. Bravo. Ništa ne kažete, dobro? On snima. Bravo. Dobro. Evo lipi pozdrav, pozdravljamo vas. Evo nas snima, stop. Ej, čao. Je li nas snima? Pa da, obavezno, brate, sestro. Hoćete i dati jedan ovako intervju za lokalnu televiziju? Hoćemo poslika se našminkamo u programu. Dobro onda, pozdravljam vas, hvala, bilo nam je jako lijepo ugodno s vama. Opet ćemo se družiti. Dobro, hvala, pozdrav. Bog. Podošao nam brodi. Tu smo, brate. Gurni! Gurni, sestro! A reci, di će se izaći? Na ustavu ili tamo? Tu! Dolje se možeš izaći, ajde! Di god doći možeš izaći! Sve je to blizu! Tako je. Brate, ljudstvo spremno. Evo. Thank you.
pucaju. Evo da se zna. Ajde, mora žur druge strane. Jel tako? Mogu da je 41. pa pucaju. Nego kako, tako se pozdravilo uvijek kad dođe brod. Ajde, dobro. Prolazi. Ja sam se smrzla gore. Što? Ja ne znam. Što nisi išla dolje? Pa jesam. E. Ljute, ne volje. E, dobro, samo pazite, veći korak, možete. Može, može, slobodno. Prvi put. Prvi put danas sam na treku. Može, samo veći korak, priko i... Brate, pozdrav. Ja kažem, pozdrav, brate. Pozdrav, kako Živri, se? Odlično, brate. Krasno, divno. Šta ima novog? Šetamo. Šetamo, super. Ja. Što češće da zaređujemo nekako? Ma da, nego kako? Thank you.
Hrvatska ište da presbitera Petra zarebiš za odgovornu službu biskupstva. Imate li apostolski nalog? Imamo. Neka se čita. Franciscus, episcopus Serbus Eborum Dei, electo filio Petro Palic, presbitero diocesis Ragusine, actenus conferentia episcoporum Croatiae, secretario generali nominato episcopo Farense, salutem et apostolicam benedictionem. Franjo, biskup sluga slugu Božih, ljubljenomu sinu Petru Paliću, svećeniku Dubrovačke biskupije, dosadašnjem generalnom tajniku Hrvatske biskupske konferencije, imenovanome farskom biskupu, pozdrav i apostolski blagoslov. Utjelovljena riječ Božja, Krist Gospodin, povjerio nam službu revnoga propovjedanja njegove istine, te da svim vjernicima dodjeljujemo pastir, kako bi se božanski nauk prenosio među sve narode. Tako nam sad na misao dolazi Hvarska crkva, kojoj poslije odreknuća časnoga brata Slobodana Štambuka treba dati novoga nastojnika. Na tebe, dragi sine, svraćamo pogled, koji se odlikuješ ljudskim i kršćanskim vrlinama, te ljubavlju i revnošću prema crkvi, a jasno se pokazuješ vještim u upravljanju, potječući iz drevnoga mjesta Janjeva, u katoličkoj obitelji rođen i uzorno odgojen. Zarađen si za svećenika Dubrovačke biskupije, te si započeo pastoralno djelovanje, vjerno obnašajući različite službe. Svoje si sposobnosti zatim potvrdio u Hrvatskoj biskupskoj konferenciji, u kojoj si službu generalnog tajnika odgovorno izvršavao. Sada ti pak odlučujemo povjeriti ulogu od velike važnosti. Stoga, nakon što smo čuli savjet kongregacije za biskupe, našom apostolskom vlašću imenujemo te hvarskim biskupom, sa svim udjelenim pravima i odgovarajućim daljim obvezama. Rado ti dopuštamo da biskupsko ređenje primiš od bile kojega katoličkog biskupa izvan grada Rima, podržavajući liturgijske odredbe. Tvoja je obveza da prije toga položiš ispovijest vjere, te prisegu vjernosti nama i našim nasljednicima. Želimo također da ovu našu odluku obznaniš kleru i vjernicima tvoje biskupije, koje sve zajedno potičemo da tebe kao pastira i oca srdačno prihvate i da ti u dobrim dijelima pomažu. Povrh svega, dragi sine, sjeti se često svojega biskupskog gesla na tvoju riječ.
vjerovjesniku i biskupu da svjedoči snažnim primjerom slušanja riječi Božje koji se ostvaruje u usrdnoj molitvi. Napokon, povjeravamo te stalnom zagovoru blažene Djevice Marije, zvijezde mora i svetoga Stjepana Pater. Dan u Rimu, pri svetom Petru, 9. dana mjeseca ožujka, godine gospodnje, 2018. pete našega pontifikata. Osjetili smo, braće i sestre, u ovom svečanom činu objave novoga biskupa određenu potajstvenost i svečanost. A svako zvanje duhovno velimo da spada upravo u otajstvo vjerenje. Onaj naime, kako veli, kako je pisao sveti Ivan Pavlo II, i dar i otajstvo. Jer u njegovom rađanju, hodu i rastu uključeni su i Bog i čovjek, obitelj, zajednica vjernika, čitava crkva. Bog je onaj koji prvi započinje razgovor, ali očekuje odgovor, a u tomu mu i drugi pomažu. Kad je Papa Benedikt XVI. Za godinu svećeničku 2010. proglasio godinu, onda se prisjetio i svoga župnika. Prisjetio se njega i rekao kako je bio posve predan pastoralnoj službi. Svaki bi svećenik mogao slično reći da mu je svjedočanstvo i primjer župnika koji mu je posluživao kod oltara bio poticaj na nadahnuće krenuti njegovim stopama. To bi mogao danas i monsignor Palić reći, posvjedočiti za svoga dugogodišnjeg župnika monsignora Dučkića koji ga je evo dopratio do oltara. Apostolski rad naših svećenika i vjernost Kristu koji ih je po imenu pozvao, odabrao i poslao, zaslužuju našu pozornost i zahvalu. Nije bez razloga sveti Ivan Marija Vianney, razmišljajući o neprocjenjivom daru kojega svećenici predstavljaju za crkvu i za čovječanstvo, pisao: kad bi svećenik shvatio koliko je velik, umro bi. Ne od straha, nego od ljubavi, jer svećeništvo je ljubav Isusova srca. Ova Ivanova rečenica ušla je, kao što znamo, u katekizam Katoličke crkve. Uredba svetih otaca nalaže da onaj koji ima biti zaređen za biskupa bude pitan pred narodom o nakani čuvanja vjere i vršenja službe. Hoćeš li, dakle, predragi brate, milošću Duha Svetoga sve do smrti vršiti službu što nam je od apostola povjerena i što ćemo je sada polaganjem ruku tebi predati? Hoću. Hoćeš li vjerno i ustrajno propovijedati Kristovo evanđelje? Hoću. Hoćeš li poklad vjere, što je po predaji još od apostola uvijek i svugdje sačuvano crkvi, čuvati čistim i cjelovitim? Hoću. Hoćeš li Kristovo tijelo, njegovu crkvu, graditi i trajno ostati u njegovu jedinstvu sa zborom biskupa pod vlašću nasljednika blaženoga Petra apostola? Hoću. Hoćeš li vjerno iskazivati posluh nasljedniku blaženoga Petra apostola? Hoću. Hoćeš li se kao dobar otac brinuti za sveti Boži narod zajedno sa svojim suradnicima u službi s prezbiterima i đakonima i upravljati ga na put spasenja? Hoću. Hoćeš li radi imena gospodinova biti ljubazan i milosrdan prema siromasima i tuđincima i prema svima koji oskudijevaju? Hoću.
Hoćeš li kao dobar pastir tražiti zalutale ovce i ponovno ih dovoditi gospodnjem ovčinjaku? Hoću. Hoćeš li se moliti bez prestanka svemogućem Bogu za sveti narod i besprijekorno obavljati službu vrhovnog svećeništva? Hoću s Božjom pomoću. Bog koji u tebi započeo dobro djelo, neka ga i dovrši. Pomolimo se, predragi, sada da svemogući milosrdni Bog izdašno izlije svoju milost na ovoga izabranika na dobrobit crkve. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Sveta Marijo, Majko Božja, Sve
Čitate? Da. A što je to? Petru Paliću. Ovo Petru Paliću. Pa što vam se sviđa, Petar Palić? Novi mladi biskup. A? Nećete ništa reći, dobro? Odoh dalje. Ovi se igraju. Letu. Malo smo umorni. Ne, gledam ljudstvo. Gledam ljudstvo. Onda kako je bilo, brate Božo, poslije ređenja mladoga biskupa Hvarskoga? Ja sam skoro ostao isti, bio sam oduševljen sa nekim stvarima. Odlično. Bilo je divni govor, zagušujuća muzika i pjesma.
Evo nam našega. Sve poslikaj, sve poslikaj. Dobro, dobro. Ona nam je bili frater. Dominikanac. Mihalj naš. Iz Svetog križa. Ti s ove strane, ja ću s ove, ajde. Ajde, djeco, ne skačite. Pa su djeci. Ko je vidio skanka tu od oba dana, Luč? Tražimo govornike. Kako se vi osjećate na povratku? Spava. Spava, odlično. Nećemo dirati kad čovjek spava. Podoće nizbrdo. Gospođa. Ništa nije pojela. Kako pojela? Ona lijepa jede. Ona je škrta. Nije. Pa nije se ništa našla. Ona bi ribu svuda, ona bila za komadjena. Ja ništa nisam, sve neko sve su prije mene pojela. Pa što niste uspjeli, nešto malo. Pa što bi ja si pojela? Kako pojela? Pa janjetinu jela. A znate li koga zvuk? Ona isto, gledaj. A kate? Ove dvije su ti šumeta. Brate, pozdravljamo. Da. Voliš jedan govor držat? Misliš tu? Da. Pušaj, ako te što mu interesira, ne, da bi... Evo, recimo, kako se vi osjećate poslije ovoga dana? Vraćamo se 6 sati još malo. Orebić. Predivno. Ima starog naroda, kud god hodi, ali uvijek doma govori. Da. Evo, krasno je, gdje smo bili na ovom zajedništvu. Veoma lijepo, lijepi obred, zavljivan skup. Sve je za pohvalu. Samo ti to se složite, samo je tamo daleko bilo nama pušača. Čega? Daleko je bilo nama svećenicima do hotela Ankore. A, pa to je za Linčine. Da, da bolje ogladnete, da bolje ručate. Da, da, ali zato smo tebe čekali. Hajde, bravo, da kasnije. Meni je brod uvijek čeka. Dobro, hvala, Juspe. Neki spavaju, neki su umorni. Neki drijemaju. Svi su negdje nekako fjaka. Može, brate, sestro. Thank you.
vama je lipo tu. Ja sam isto umora, moram ispavati. Onda kako vam je bilo? Lijepo. Zadovoljni. Bravo, hvala. Sanja, šta kažete mi za ovako lokalna televizija? Mijenila se baterija, jel? Mijenila se baterija. To se napuni. Sanja, ja vam osam, ona će nešto. Kaži, brate, sestri. A meni je bilo lijepo. Lijepo, dobro. Ono mi je bio prekrasno. Ono što je napravio, savršeno je napravio. Od onoga prvoga dana, kad mu je dao... Vidiš ovog čovjeka, Jadrolinije, gledaj ga. Čula? Gledaj gore, čovjek je Jadrolinija. Da, izvrsna je bila propovijed, želim i ruku, dižemo kapu. Jeli? Ali on je vidio plavu. A plavu, aaa. Viš čovjeka je kao gore. Ali dobro, ja sam se nekako. A što da? Mislim se nekako bez je čovjek gore, vidiš. On se vozio brodima Jadrolinije. Prije nego došao Dubrovnik, sledio na Krk i onda lift. Je li vama lipo pijete? Ja sam stari čovjek, meni je super. Kako, gospođo? Dobro pivač, imali koja pisma poznata? Koja? Samo vi recimo. Evo pivaju oni tamo. Kamen krši maslina. A, vraća se ovi pismi, dobro je. Thank you.
snima, to ja snima za potrebe kuće. Gdje si ti? Može, broj 10. Švedski. Nije švedski. Bio je tu jutros. Ovo malo zabilježimo ljudstvo, kako je ljudstvo raspoloženo. A je li to uživo, je li to... A, obavezno, skrivena, poslije se emitira. Skrivena kamera. Da, da, možete reći. Da, nešto. Pa možete reći nešto. Današnji dan. Krasno, prekrasno, Bože. Dobro. Dobro. Brate, pozdrav, mašin. Smijemo se priključiti ovome društvu. Jel nas snimaš? Obavezno. I ona je primila. Moje Šujićane za Svetog Vlaha je primila. Pa drago, molim vas, zabilježite ovaj povijesni trenutak. Dobro, recite. Moj obavijest da će uskoro ovaj vrijedni član Hrasta postati još jedni vrijedni član Hrvatske demokratske zajednice. Jedine iskrene istinske snage hrvatskog naroda. Koliko vi plaćate da ja tu reklamu objavim? Ako Bog da, ako Bog da. Što ako Bog da? Di ćeš ti bolje ljude vrstati ovaj... Bravo! Bravo! Slušajte starijeg i pametnijeg. Sin Svetog Franje, a Sveti Franje je bio Ordo Fratrum Minorum, red manje braće, mali brat. To se ove gura čovjek ovdje. Naša Tereza. Je. Znači, vi ste napravili propagandu na brodu ovome. Znači, lijepo se ovo reći. Sviđa mi se ovo. Pripremio sam se za ovaj trenutak. Nadahnuo. Ali znaš šta? Urbi je torbi. Ali šteta je da ovakav jedan čovjek. Ne, nije šta. On će biti naša velika dodana vrijednost. Hras kao drvo. Nije plemenito drvo. Je tako, pradrago? Najprije ovako, hrast je plemenito drvo. E. Kako nije? Ali puca. Ne puca, nema. On je gradonačelnik hrasta. Hrast je uvijek hrast. Po hrastu. Dub. Dobre, dub je dub. Dub je hrast. Dubrava. Dubrava je, mate Dubrava. To je Dubrava, nije dub. To je iskreno povijest. Dubrava je Dubrava. Reka, ona je moj stari brat, neću politiku, moju butigu. Šta će su gdje politika moj? Nema politika. Život je politika. Ma da, ne dajte se mi, braćo. Tko je s nama, nije protiv njih. Makni se od politike, poslušajte. Najprije oni su mlađi. Makni se od politike. Čuo, oni su mlađi. Mi smo stari. Uvijek je bilo poštuju starijega. No, nemate ga više. Dobro. Ja sam bio uvijek za, a oni su koji su protiv. Uvijek za nikom. Pozdravljam od vrata našeg. Dakle, odjavljujemo se. Eno na, zašto se odjavljujemo? Pa, odlazi... Vi? Evo. Vi odlazi? Orebić. A pa nismo još u blizu? Pa dok dođemo... Hoćemo pa... baciti jedan selfie, da. Hoćete ovdje da se slika? Hoćemo, obavezno. Ne. Brate, može jedan selfie, ali ja moram ući tamo u... Što da slikam ili da snimam, jel? Da snimam, jel? Hoću snimat? Da.
Dečko, konobar, momak, alo, alo, jednu pivu, momak. Momak, jednu pivu. Gotovo, bit će na fejs. Druže prate, druže prate, znaš kako su gore vikend, poslije rata na gore. U rami, druže prate. Neko te ja uče s njim, pa ti bi drugog prata. O, hvala. Seče. Pa nego kako, pa to je takva tečevina. Brate, pošto ti šanke, jeli? Ja glumim glumu. A? Glumim glumu. Jeli? Ka glumci, jel tako, brate? Da, kako, da, kako. Ušanki. Da. Znaš da sam ja bio trgovac, čovječe? Jeli? Bio sam trgovac, ne, kako? Idem ja gore sad, ja čujemo se. Ajde, malo snimika petrolana našega, Čapi se zove. Kako ću ovaj tamo otići? Čapi. Čekaj, ali moram otići tamo kod njega. Je, kod njega, Čapi. A Čapi je gore. Tu. Ode poviš. Dobro, odlično. Nema potrebe, dragoci, jedi žele to više. Nema potrebe, nema potrebe. Šta je, brate? Evo, evo, snimam, snimam. A, vaš Ive. Super. Kažu ovdje je posada, ne smije se dolaziti. Živili i dobar dan. Najbolja posada. Čekali ste me, moram vas pohvaliti. Jedan ovako govor za lokalnu televiziju. Fra Drago. Dobar dan. Čim. Dobar dan, živjeli svaka čast. Pa vi imate most ovdje, veličanstven čovjek. Uuu, krasno, divno. Jutros mi je gospodin pričao da ste putovali 6 sati iz Splita do... Tako je. Dobri ste. Do Rebića. Baš vam hvala, lijepo ste nas primili. Hvala i vama što ste. To je neko izmislio dobru vezu za Orebić, Hvar i tako da nas je bilo 700, evo koliko. A, 700, 800. To, ko zna koliko je. Nismo brojili. Da. Za šta to snimate? To je Fra Drago Ljevar, lokalni YouTube. Ova informacija, Župa Velike Gospe, Rožat. Naćemo se negdje na društvenim mrežama. Ovaj mladi gospodin upravlja sa strojem. Inače, dok sam ja bio na Pašmaru, svaki put sam išao trajektom. Nije bilo druge veze. Pašman, Tkon, Biograd. Bija sam. Bili ste? I onda su me ljudi čekali, uvijek ja dođem kasnije. Znači, uviva se će. Trajekt je, vraća se, čim mene vidi na brdu.
Ali to je bilo. A to smo već bili, smo obavili smo razgovor. Da. Ništa kapitana nije, ništa. Nešto reći za trajekt Marijan. 2007. godina, peta. 2005. Šest. Šesta, dobro. Kraljevica. Oni više ne rade broda, jel? Rade, rade. Rade još. Ali samo ne pod Kraljevica, nego pod drugom firmom. Da. Ali jako lijepi ovaj, prvi put se vozi na trajekt Marija. Odličan. Ugodan, veličanstven, ono, miran. Drago. Ja sam pričao ovaj, kako sam sa Liburnijom vozio od Dubrovnika do Rijeke, 12 sati do Splita, 12 sati od Splita do Rijeke. Pa je gospodin odmara ovdje za strojevima. Odmara, odmara. Uuu, imamo lako. Gledate ekran. Pa nije teško. Da, ali velika pažnja, svaka čast. Hvala što ste mi dali ovaj... vas počasti s ovim malim snimkama doviđenja, živili. Živi. Neću vas smetati. Hvala. Pozdrav. Ma to smo već čuli, vi pričali smo, razgovarali smo. Je. Šala mala, dobro. Čekajte, mi sad stižemo za... sat vremena. Sat vremena? Da. Uuu, onda imamo još dobro voze se. Da. Odlično. Evo, još malo. Dobro, hvala. Pozdrav. Trčimo dalje. Mili, evo. Čuo s putu. Ne mora to gledati, ovo sad snimati. Čuo s putu. Denu Pavle Bježića. Tamo nekako. Ne bi li što broj 10 autobus, šta te ne briga šofer? Je stigao autobus, nisi. Sad si na brodu, čekaj da dođe do autobusa. Aj sad, vidiš, Ponesite svoj program. Program? Koliko vas ima? Guraju se ovi čovječe, ne daju proći. On obratni putem ide. Pa i vi kontra koji je fran. Pa bolje ti tamo žena na onu stranu izaći. Iščula? Pute mi se na šira zilaze. Bolje ti na onu stranu izaći. Tamo slobodno čovječe. Ja lijepo zahvalio ovaj. Je li? Damama malim. Ajde dođi ti vamo zahvaliti. Čuo. Ma da li ja isto? Sada ja ove vjernike učim kako je bolje izići na ovu stranu, na ovu stranu nego na ovu stranu. Oni se guraju svi na ovu prednju stranu. Kaže brat fra Veselko da moram zahvaliti. Naravno. Ajde, hvala vam lipa. Hvala vama. Dobro ste nas trpili, volko ljudstva. A kad ste imali volko ljudstva? Imali ste kamione, auta, ali nikad volko ljudstva. Idem ča, Bog.
kažem vaš,